Dragi strastvenici, dobro došli, dobro veče u jedno, pa jedno jako lijepo druženje zapravo. Mi se čini da će biti. Šta se tebi čini, Ines? Mislim da će biti slasno. Oj, Madonin početak je bio genijalan. Jel da? A da mi danas samo plešemo? Pa mislim da bi to bio zapravo cijeli sukus ovog što ćemo danas pričati. Tako da, zapravo bi trebali samo plesati. Međutim, umjesto toga mi ćemo, ja mislim, početi ritualno, jel da, Ines? Plesat ćemo na neki drugi način, da. Udobno se smjestimo i zatvorimo oči. Osjeti cijelog sebe. Cijelog sebe. I onda vidi, osjeti šta ima u tebi što zapravo nije tvoje. Neka hektika koju si dopustio da uđe. Neke energije. Bilo što remeti tvoju predivnu ljepotu i tvoj predivni sjaj. Sve to izdahnut ćemo sa tri izdaha na usta van, a udasima ćemo udahnuti potpunu jasnoću i mir. Radimo to svi zajedno, pripremni izdah sada. Zatim udah, punimo se potpunom jasnoćom i mirom. Izdah, sve ostalo van. Udah, potpuna jasnoća i mir. Izdah, sve ostalo van. I udah, potpuna jasnoća i mir. Izdah, sve ostalo van. Neka dah postane priroda. Teče kroz nosnice. I nježno drži pažnju na svom dahu. Osjeti kako te udah puni. Izdah sažima. Udah pun. Izdah sažima. I dok to promatraš, kao da vrijeme se sažima u jednu točku. Točku koja se zove sada. I iznova je sada. Udah na nos, izdah na usta. Spoji dlanu. Nježno ih potrlji. Tople dlanove na oči. Kružnica unutra. Otvori oči. I otvori dlanove poput prozora. Današnja tema, dragi strastvenici, se zove život pun strasti. Mi kad pričamo o životu punom strasti, mi ćemo uvijek krenuti od utjelovljenja. Krenut ćemo onim tantričkim putem i u krajnjoj liniji zapadnjačkim putem, putem zapadnjačke magije. Znači od gore prema dolje, prema tijelu, prema bivanju ovdje. I ono što mi u ovom tijelu želimo je dobiti znanje o samome sebi kao kreatoru, dobiti pomnost na bivanje sad i ovdje i to sve zajedno iskoristiti da nam život bude genijalan, da nam život bude najbolji mogući, da živimo najuzbudljiviji mogući život. I znate da puno često mi spominjemo kako to znači preuzeti odgovornost za svoj život i za cijeli svijet koji stvaraš. Tako da danas ćemo malo pričati o tome šta znači stvarno živjeti život strasno, šta znači pustiti ove sve svoje kakice koje smo čistili zadnjih godinu dana i stvarno skočiti iz te litice. Tako da prvo i osnovno što ćemo danas staknuti je taj jedan fokus na strast.
Kao što znate, cijelu ovu našu prvu godinu, a i drugu ćete nastaviti, fokusirati se na stvari koje želimo u životu. I maknuti glupe razloge zašto te stvari nemamo. Preuzeti odgovornost zašto mi te stvari nemamo u životu. I onda, ako nam je to baš jako napeto, otići po to što hoćemo. I puno puta ste čuli onu Bašarovu formulu koju Sergio isto tako priča, a to je: radi ono što je tvoja najveća strast, bez očekivanja rezultata, najbolje što možeš dokle god možeš. Jel' tako? Onda ljudi kažu: joj, ali znaš šta, onda će mi suđe biti neopravno jer ja neću raditi neke loše stvari koje mi se ne daju raditi. To nije točno. To uopće nije točno. I svi vi znate da to zapravo nije točno. Jer u jednom trenutku će tvoja najveća strast biti pospremiti tu kuhinju jer jednostavno više ne možeš gledati. Ili u boljem slučaju, tako Ines, pozvat nekog drugog da ti pospremi kuhinju jer ti radiš nešto drugo. Okay? Tako da, raditi ono što je tvoja najveća strast i dati svoj apsolutni maksimum u to, također će nas odvesti do toga da uživamo u životu, da uživamo u tom stvaranju. I puno puta ste nas čuli da kažemo kako je radosno stvaranje stanje koje je najbliže kreaciji i zbog toga si ti najbliže svojoj vlastitoj prirodi i zbog toga si ti potpuno sretan i radostan dok radiš svoju najveću strast. I djeca znaju, djeca se igraju, ali tako? Prve tri godine života smo se igrali pa smo radili svoju najveću strast pod navodnike, šta god to bilo, slaganje kockica ili oblačenje barbike. I to je bilo genijalno, jel tako? E, onda je došlo, a joj, a trebaš učiti zemljopis, a joj, a nije ti to dobro, ne možeš se više igrati sa barbikama, sad si već prevelika da bi se igrala s barbikama. A ti bi zapravo bila modni kreator, ovo je jedna osobna priča, ti bi bila modni kreator i šiješ stvari za svoju barbiku i niko te ne razumije da ti zapravo stvaraš, ti zapravo kreiraš i da su mene pustili da ja to radim do kraja, evo možda sad ne bi bili tu, nego bi neko drugi sjedio s Ines, a ja bi imala modne revije. Anyway, znači, znamo što to znači. I radosno stvaranje, svi mi imamo neke stvari koje radosno radimo u životu. Ima ih zapravo jako puno, puno stvari radimo radosno u životu. I vrlo često mi pričamo i o famoznoj darmi, ne? I onda ljudi kažu: joj, darma je jedna stvar, ja nikako da otkrijem svoju darmu, bla bla truć. To nije točno, darma je sve to što ti voliš raditi u životu. Darma je tvoj dar i tvoj dar svijetu i dar kreacije tebi da budeš najbliže moguće svojoj pravoj prirodi. Tako. I kad pričamo o tome šta jako, jako, jako želim u životu, koja je moja najveća moguća strast za nešto napraviti u životu, mi zapravo odgovaramo na pitanje šta najradije dajem svijetu, šta najradije darujem svijetu. Odnosno, mi s time odgovaramo na pitanje kakav želim da moj svijet bude. Okay? Ti sa svojom darmom, sa svojim darovima mijenjaš svoj svijet, činiš ga onakvim kakav ti želiš da on bude. I ako ti jako voliš plesat, u tvom svijetu će jako puno ljudi plesat, jel' tako? Ako ti jako voliš vrtlarit, u tvom svijetu će se luđački vrtlarit, ok? Ono što je tebi bitno i ono što daješ kao dar svijetu, čini tvoj svijet drugačijim i samo tvojim, ok? Ines, ćeš ti malo. Hvala, Sanja. Pa, možete primijetiti, to jest mogli ste primijetiti, kad promijenite spojnu točku, znači šta je spojna točka? Ajmo reći vrlo, vrlo pojednostavljeno, način kut iz kojeg gledate stvari. Ajmo to tako reći. Zapravo je puno više od toga. To je kut iz kojeg stvarate svijet oko vas. Ali ajmo reći kut iz kojeg gledate stvari. I sad, kad ste vi bili ušli, šta nam je ono bilo prvo? Prvo nam je bilo osjećaj manje vrijednosti. Prvo je bilo samopouzdanje. Okay. Znači, kad ste ušli u samopouzdanje, kakav vam je svijet bio? Dajte malo napišite na chatu. Kakav je bio taj svijet? Jeste vidjeli prilike u svijetu?
kakvi su bili odnosi, kakvi su bili vaši izazovi. Ok, piše Barbara, predivan, obilje, podržavajući, lagan, blagonaklon, uzbudljivo, igralište, lakoća. Tako je. Međutim, kad ste vi promijenili svoju vibraciju, doslovno ste se promijenili, kad promijenite spojnu točku, promijenite vibraciju svog energetskog polja. I kad ste promijenili vibraciju svog energetskog polja na osjećaj manje vrijednosti, u kakav svijet ste upali? Okay. Mračan, težak, skučen, stisnut, opasan. Da vam je došla neka genijalna prilika, jel bi uspjeli uspješno iskoristiti? Ne, ne, ne. Težina zastrašujuć, tako je. Okay. Onda nakon toga smo imali, koje smo onda imali? Aha, obilje. Kad smo ušli u obilje, šta ste osjetili? Kakve su bile prilike? Kakav je bio svijet? Jeste mogli vidjeti te sve plodove koje vam svijet nudi? Jeste mogli vidjeti da imate nektar života za pit na svakom koraku? Da li ste mogli to osjetiti? Lakoća, širina, puno obilja, dostupno, sve je bilo moguće, velik, prilike. Da, znači osjećate koliko zapravo nudi svijet. Međutim, kad ste ušli u stanje oskudice, taj isti svijet, kakav je bio? Stisnut, grčevit, mali, skučen, jadan, siv, težak, zatvoren. Jeste mogli vidjeti plodove koji su bili vaša hrana? Jeste mogli vidjeti nektar života? Sve je nedostižno, nema plodova. Da. Kad ste ušli kad ste ušli u poštovanje, kakav je osjećaj bio kad ste ušli u spojnu točku poštovanja? Kako su vam drugi ljudi izgledali? Kako su se drugi ljudi prema vama ponašali? Kakav je bio taj svijet? Divan, kulturan, miran, ravnopravan, svi su nas poštivali, bodrili, puni ljubavi, dobronaklon, jedinstven, otvoren, siguran, miran. Da. Kad ste krenuli vibrirati u cijeloj svojoj jezgri, znači cijelu jezgru okupamo kad promijenimo spojnu točku, kad smo krenuli vibrirati nepoštovanje, kakav je onda bio svijet? Taj isti svijet, nekultura, bijes, mračan, depresivan, diskonekcija, ljut, okrutan, neprijateljski, neuredan, guranje, neprijateljski, tako je. Poanta je da svijet mi zapravo ne možemo vidjeti, ajmo reći bezjačkim očima, ne možemo vidjeti kakav je svijet zapravo. Jer svijet zapravo je čista energija, čisti pokret je energetski. Naš um ih pretočava u materiju. I naš um ih boja kakva će ta materija biti, kakvi će biti ti ljudi, kako će se prikazati nama ta energija. I onda energetski pokret koji je recimo ovakav, ako percipirate energiju, ako ste u oskudici, vi možete osjetiti kao nešto što vam želi nešto ukrati, želi vam nešto oduzeti, nemate. Isti taj pokret ovakav u obilju ćete doživjeti kao najveći poklon. Poanta je da mi sa našom vibracijom nije da stvaramo zapravo prilike, nije da stvaramo obilje. To je već sve tu, ali moramo se samo tune in u tu vibraciju i mi ćemo onda znati to iskoristiti. Baš danas mi je na Facebooku iskočio neki citat koji je, mislim, od Epikura. I zapravo taj citat prikazuje vrlo često bezjačko mišljenje. Sad ću ga otprilike ponoviti. Kaže on, ako je Bog svemoguć, zašto onda ne makne zlo iz svijeta? Ako nije svemoguć i ne može maknuti zlo iz svijeta, znači da nije svemoguć. Zašto ga onda zovemo Bog? Ako može maknuti svoj zlo iz svijeta, a ne želi, znači da nije dobar. Znači da Bog nije dobar, što opet ne može. Znači da to nije Bog. I tu se sad vode neke rasprave. Zašto se ne makne zlo iz svijeta? Poanta je da mi živimo u kreaciji koja je toliko puna ljubavi za nas, toliko podržavajuća da nam daje apsolutno sve što mi želimo. Međutim, kreacija ne čuje, joj ja želim to i to.
nego kreacija čita našu vibraciju. I onda, ako mi vibriramo sa nemam vremena, kreacija će nam dati još toga. Dat će nam još nemanja vremena. Ako mi vibriramo, ja nemam novaca, ja ne mogu platiti račune, kreacija će nam dati još toga. Ako mi vibriramo, ja ne mogu naći svoju strast, ja ne znam koja je moja strast, kreacija će nam dati još toga. Znači, izuzetno je važna naša vibracija i spojna točka od kud gledamo stvari. Sanja? Pa da, promjena spojne točke je zapravo temelj magije. I ovo što smo danas isprobali je zapravo jedan od temelja magije, ali isto tako, ono što jeste temelj magije je odluka i volja. Gdje će moja spojna točka biti? Hoću ja biti jadnik koji u oskudici ne znam šta bi od sebe i radim glupi posao i mrzim cijeli svijet i niko me ne poštuje? Ili ću ja biti samodostatna, samostalna, cjelovita, originalna, apsolutno svoja osoba, super junak svoje priče? Znači, odluka je na meni. Nije odluka ni na kome drugome. Niti je odluka na vašim genima, niti je odluka na vašim, ne znam, nasljeću. Nije odluka ni na kome drugom, isključivo i samo na tebi. I zato mi jako često pričamo o ujedinjenoj volji, jel tako, i o slobodnoj energiji. Jer da bi ti mogao mijenjati svoju spojnu točku, da bi ti mogao promatrati život iz željene perspektive, ne iz perspektive za koju misliš da je uobičajena, normalna ili si samo naviknut na nju, znači bezjačka, drugim riječima, ne? Tebi treba slobodna energija. I zato smo radili sve ovo što smo radili, da oslobodimo malo energije. Mnogima se oslobodilo i puno energije. Ali da oslobodimo energiju koju ćemo onda iskoristiti da ujedinimo našu volju i da onda možemo biti sve ono što možemo biti, sve ono što želimo biti. I da, sad gledam ovdje na chatu malo, dakle, fokus je na želji. Mislim, ti ne možeš hodati okolo svijetom i ne znat šta želiš, jer onda ćeš samo dobivati ono što ne želiš. Znate onu staru narodnu, ko ne zna šta želiš, dobiješ ono što ne želiš. Znači, ti moraš znat šta hoćeš, jer bez toga samo hodaš svijetom i mimo i ližeš se s drugim ljudima. Mimo ilaziš se s drugim ljudima i samo gledaš kroz svoj balon i zapravo ništa ne razumiješ. Znači, želja je ključna, želja je strašno važna. I pitanje šta želim od života je pitanje ne šta želim od života za 20 godina. Na to bi otprilike mi imali neki odgovor. Đuro ima neku ideju odgovora. Ali šta hoćeš sada od života? Na to pitanje većina ljudi samo se stisne i smrzne i koljena im klecnu zato što nemaju, ne znaju, ne mogu, sve je nešto ne. Tako. E sad, da bi mi došli do toga šta mi hoćemo i tako dalje, znate da prvo i osnovno moramo savladati pomnost. Pomnost savladavamo jednim alatom koji postoji na svijetu za to, a to je meditacija. I onda kad se ustoličimo u meditaciji, u pomnosti, onda znamo da ne postoji ni jučer, da ne postoji ni sutra, ne postoji ništa osim sada. Ja koji promatram svijet sada. I kad shvatiš da je to tako, jedino pitanje na koje trebaš odgovor je kako ću se ja sad s time ponašati, kakav ću ja sada biti, tko sam ja sad u ovom trenutku, šta ja odlučujem tko ja jesam i znam li ja doista da ja kreiram svoj svijet. Jer ako to stvarno ne znam, ako to iskustveno ne znam, onda idem ponovo sjediti u meditaciju i ponovno idem učiti sve ovo što sam učio do trenutka dok ne spoznam dubinski kroz svaku svoju stanicu da ja jesam taj koji kreira svoju stvarnost.
I onda kad to spoznam i kad shvatim da iz mene sve ide, da iz mene sve kreće, onda je dalje malo lakše, ok? Ali do tog trenutka mi se jako koprcamo u tim nekim, joj, ja sam ljubomorna, ja sam tvrdoglava, ja sam control freak, ja sam nesigurna, ja nemam vremena, ja nemam para. I onda iz tih realnosti, iz tih spojnih točaka kreiramo svoje svjetove u kojima nema para, u kojima nema vremena, u kojima nema ničega, u kojima nema prilika za tebe, zato što si jadan i mali i bespomoćan. I to je tvoja odluka. I sad to znaš i doživjeli ste to i kroz perverziju, da ste shvatili, zato je perverzija toliko zanimljiva, zato što shvatiš da ti radiš sve te bullshite u svom životu. Stvarno si ti autor svih kakica svojih vlastitih, ok? E sad, kad si nesvjestan autor, onda nemamo se prava ljutiti na to. Kad si ti svjestan autor svojih kakica i umjesto da u njima uživaš, ti se na njih žališ, e onda ćeš dobiti još jedan level down svijeta, ok? Onda ćeš dobiti još jedan nivo, još jednu razinu kakica više, fačate. Zato je strašno važno da shvatimo da kakav sam ja, takav je moj svijet. I baš neki dan mi palo na pamet. Znači, ako imaš čekić, sve ti izgleda kao čavao, ok? I ako si ti nesiguran, cijeli svijet će biti protiv tebe, ok? Ako se ti bojiš napraviti iskorak i biti to što hoćeš biti, taj cijeli tvoj svijet će biti protiv tebe. I zašto? Jer si tim pun straha. Znači, uvijek sve kreće od tebe, ok? Ako ti misliš da ti nešto neće uspjeti, to je točno. Jer ako ti misliš da ti to neće uspjeti, to ti neće uspjeti. Jer prvo i osnovno nećeš ni pokušat sa ono full power, sa ono potpuno moći, sa fokusiranom energijom napraviti to što hoćeš, nego ćeš onako nje ukoračit ćeš sa 20% i to će sve skupa biti njenje, nikakvo jaljkavo i bezvezno. Tako. I onda ćeš reći, pa naravno, dobio sam potvrdu. I uvijek ćeš dobiti potvrdu. Okay? Ako te sram što drugi ljudi misle o tebi, dobit ćeš potvrdu da drugi ljudi pričaju grozne stvari o tebi. Okay? Ako te boli briga što drugi ljudi pričaju o tebi i da li uopće se bave tobom, jer polaziš od pretpostavke da se isključivo svaka osoba bavi svojom osobnom pričom, a ne tobom, onda gle zamisli, u tvom svijetu te niko neće tračat. Ili bar ne toliko da ti to čuješ, pa da te to na bilo koji način pogodi. Svačeš, znači uvijek ćeš dobiti potvrdu da si u pravu. I ako radiš nešto što voliš, ne u smislu idem na posao, nego imaš život kojeg voliš. I ako te to istinski, dubinski veseli, tvoj svijet će cijeli oko tebe biti veseo. Okay? Čak i ako još nisi ni počeo raditi svoju darmu i sve te neke velike stvari, ali uživaš u svom hobiju, uživaš u svojim biljkama, u svojim knjigama, u svojim magijskim ritualima, u čemu god već da uživaš, tvoj svijet je veseo, jer si ti veseo. I ti si centar svoje kreacije i za to treba preuzeti odgovornost. Nije jednostavno i zato ovo nije bilo uvodno predavanje u strast, nego je sad ovo završno predavanje u strast. Okay? Znači, ti si centar svoje kreacije, preuzmi odgovornost za svijet koji si stvorio i znaj da te kreacija bezuvjetno podržava, kao što je Ines malo prije dala par odličnih primjera. Znači, bezuvjetno ćeš biti podržan. Šta god ti hoćeš, toga ćeš dobiti u velikim količinama. I sjetite se samo da je jezik 3D-a, jezik naše zemlje, ovog našeg utjelovljenja, je akcija. Ne razmišljanje, ne nadanje, ne vizualiziranje. I zato ne radi love and light cijela ta filozofija. Ne možeš ti kroz samu vizualizaciju, ti moraš imati akciju. Ako je akcija, ja svaki dan stajem pod hladan tuš, ja svaki dan sjedim u meditaciji, ja svaki dan radim perverziju na svim svojim odnosima, e to je akcija. E onda ćeš dobiti rezultate svoje akcije. I mic po mic možeš promijeniti svoj svijet. Inače,
Mic po mic uopće nije nužan. Svoj svijet možeš promijeniti jednom jedinom odlukom u jednoj sekundi. Sad. Ok. Sad. I uvijek je sad. Eto. Ines. Hvala Sanja, super si ovo rekla. Da, mi smo zapravo magijska bića. Iako smo to zaboravili. Ali malo po malo sigurni smo da to počinjete naslučivati. I zapravo čak i ljudi koji nisu svjesni da smo mi magijska bića, rade magiju. I naša magija, magija svih nas koje radimo svakodnevno, je vrlo snažna. Bilo kakvo odbijanje, bilo kakav strah je snažna magija. Ako vi imate odbijanje spram nečega, recimo oskudice, imate strah od, recimo, kako ćete napraviti nešto, nemate taj osjećaj da možete nešto. Sve to što imate odbijanje ili strah stvara jedan grč i kao da hvatate taj osjećaj tog s čega se bojite, tog što odbijate. Hvatate ga sa svojim energetskim pipcima i kad kreacija vidi da ste vi to uhvatili, da to ne puštate, a ne puštate zato jer je to grč, ona pomisli, gledi ovog čovjeka, ovaj se baš zakači za ovo, to mu se baš sviđa, ajde daću mu toga još. I onda dobite još toga čega se bojite. Dobite još toga što odbijate. I zato je jako važno znati propustiti. I zato je egzistencijalna perverzija jako važna. Što se tiče strasti, manifestiranja života, jedan bezjak živi svoju životnu priču. I on misli da je ta priča koju živi jedina moguća priča, da ne postoji druga. Polagano, mi tokom ove godine smo počeli naslučivati da postoji mnogo različitih inačica naše priče. Počeli smo se oslobađati one okamenjene strukture naše osobne priče. I polagano počinjemo uistinu shvaćati, kad kažemo shvaćati, mislimo da to prođe kroz sva naša bića, da život može biti svakakav. Ako ste bili na Ižu, mogli ste osjetiti kakav život može biti, koliko radostan, koliko strastven. I to je jedna realnost. Znači, mi imamo hrpu realnosti i sve ovisi o nama, kakvu realnost biramo. Naravno, za to je potrebno slijediti svoju strast. E sad, postoje dva falša mišljenja oko strasti. Prva je, ako slijedim svoju strast, to je sebično, to je nesigurno, pitaj Boga kako će to završiti, to je za tamo neke umjetnike. To je zato jer naš kolektivni protivnik, naš kolektivni đuro ne želi da ljudi žive svoju strast. On želi da smo svi mi mali u našim malim kuticama i da ne radimo ništa što ne rade drugi, da smo svi uniformirani, da svi živimo isto. Jer tada za kolektivnog đuru nema problema. Mi smo samo njegova hrana onda, koju on može sisati, a mi ne dajemo nikakav otpor. Znači, najveća revolucija koju vi možete napraviti u svijetu je da živite svoju strast. Jer svi mi smo došli ovdje, smo došli upravo sada, u ovo zanimljivo doba, zato jer nosimo svoje darove, svoje, koje imamo samo mi sada u ovom životu. I tu smo došli da ih otkrijemo i da ih živimo. I slijediti svoju strast je nešto najaltruističnije što možete napraviti. E sad, drugo falša mišljenje što se tiče strasti je da strast, kad počnete živjeti svoju strast, sve se odjedanput posloži i to je to. I onda vi krenete, ok, ja ću sad mantrat, ja ću sad vizualizirati i krenut ću u svoju strast. I onda vas negdje kreacija malo poklopi. I što sada? Važno je znati, kao što je Sanja to lijepo rekla, mi da bi živjeli svoju strast moramo ju u potpunosti vibrirati. I moramo znati da strast nije instant rješenje, nešto što kada ju krenemo živjeti će posložiti apsolutno sve. Postoje mali koraci o kojima ćemo uskoro pričati,
Prvi korak na putu do svoje strasti je omogućiti našoj energetskoj jezgri da mi možemo vibrirati vibraciju koju želimo. To je ovo što je Sanja rekla. Znači, mi kad smo skamenjeni sa svojim strahovima, sa svojim sramovima, sa raznim kakicama, kad je ta struktura kamena, mi nemamo potrebnu fleksibilnost jezgre kojom možemo vibrirati zapravo našu vibraciju koju želimo i nemamo gorivo. Gorivo je slobodna energija. Mi ako nemamo gorivo i nemamo fleksibilnu jezgru, mi mislimo da vibriramo svoju strast, međutim ona samo ostaje kao nekakav fiktivni projekt uma. I onda nam Đuro govori, evo ti vibriraš i ništa ti se ne dešava. Zato je ovo sad zadnje predavanje. Zato jer smo se trebali očistiti, kao što je Sanja rekla, da bi mogli to vibrirati. E onda dolazi drugi važan korak. Kada se čistimo, a čišćenje je dugačak proces, ali sada ste već dovoljno očistili da bi mogli polagano osjetiti vibraciju koju želite imati. E sad je pitanje što želite imati. Koja je ta vibracija, koja je vaša strast? I nemojte odmah, to mora biti nešto veliko. Ne, krenite baby steps. Znate kako dijete uči hodati? Nije da kad krene učit hodat ima sad nekakve ambicije da će onaj El Camino, Il Camino prehodati. Nego ono, napravi jedan korak i ne kaže joj, ovo je bio grozan mali korak, ja nikad neću naučit hodati, sjedne dalje i ostatak života provede na guzici. Nije, zadovoljan je s malim korakom i taj mali korak dovede do nečeg velikog. Zato je pitanje sada za vas, što vi želite? Nemojte imati nikakav pritisak, nego samo osjetite. Sanja? Pa da, to je jedno tako jednostavno pitanje, šta ti hoćeš od života? Smo nekad davno znali odgovoriti, jel tako? I sad sa svim ovim pisanjima želja i pisanjima dnevnika i pisanjima ovoga i onoga i svim stvarima koje smo radili, nadamo se da smo bliže, ali ono što je bitno, nema veze jel ti znaš šta je to jedno, nego kreni raditi ono što te stvarno veseli, kreni raditi ono što te stvarno uzbuđuje. Ako ti se pjeva, pjevaj. Ako ti se pleše, pleši. I da, ne znaš svirati klavir, ko što je Ines 1000 puta ispričala. Gle, ako ne znaš svirati klavir, gle, ili sjedi i počni učit, ili uzmi neki jednostavni instrument. Znači, postoji tako puno načina da mi budemo sretni. I ključno je da budemo sretni. I kad smo počinjali strast, rekli smo vam da ćemo napraviti od naših dana rituale. Tako. Znači, čim se digneš, odnosno čim otvoriš oči ujutro do trenutka kad ideš spavat, ti konstantno sebe podsjećaš da si sad i ovdje. Ti konstantno sa tim ritualom pokušavaš promijeniti svoju vibraciju, doslovce svoju vibraciju. I mislim, uspiješ, ne? Međutim, kako tvoj Đuro jako, jako dugo godina u nekoj spojnoj točci bio, mi promijenimo svoju vibraciju, međutim, onda se vratimo u ono nešto što je poznato. I to treba vježba, to treba nastaviti živjeti ritualno svaki dan i biti potpuno prisutan, biti poman i uvijek se sjetiti da, znači, iz mene sve kreće. Sve što se desi u mom životu je lekcija za mene, putokaz za mene. Ako se stvari počnu ozbiljno rušiti, znači da nešto kod mene nije u redu. Sa svijetom je sve u redu. Svijet je u potpunom balansu. Ja sam ta koja nije u balansu ako meni smeta nešto u svijetu. Okay? I kao što smo pričali malo prije, znači uvijek ćeš dobivati potvrdu za svoje stanje. Uvijek. Znači, ako si ti u besparici, u oskudici, dobivat ćeš samo još toga, još toga, još potvrde da je svijet surov i da se ne može zaraditi dovoljno para, osim ako si kriminalac, simulator i bla, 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 bla. Znači, dobivat ćeš potvrde. To su iluzije, to je maja, ok? To je ta famozna maja o kojoj priča tantra i yoga. Znači, iluzija. To je da
nemaš nikakvu kontrolu, da nemaš nikakvu vlast, nego dobivaš sa strane nekakve okolnosti. To nije točno. Okolnosti kreću iz tebe. I onda nama treba dugo, dugo vremena da to prihvatimo, tako da ne morate večeras ovo prihvatiti. Ali našem ljudskom umu, našem ljudskom đuri i našem ljudskom iskustvu je jako, jako teško prihvatiti. Ja sam centar svijeta i sve ovo naokolo je moj pogled na život i ovo je moj svijet koji sam ja sama stvorila da samu sebe zabavim i da samo i sebi donesem nove lekcije. E, međutim, onda kad dođe taj jedan dan kad ti to samom sebi priznaš, e, onda kreće igra. Ok? Jer u jednom trenutku se desi da kažeš ok, znači ja dobivam stalnu potvrdu i stvarno je sve onako kako zapravo ja vibriram, tako vidim svijet i tako mi se stvari vraćaju. I što ću sad? Kako ću sad ja s time? Što ću ja s time? Znači, ako sa druge strane terena, recimo da je to teniski teren, s druge strane terena se vraća loptica koja vraća konstantno meni ono što sam ja bacila. Pa kraguj sve, pa bacit ću nešto dobro, jel tako? Bacit ću si obilje, jel tako? Bacit ću si novog ljubavnika, bacit ću si novi auto, bacit ću si super putovanje, jel tako? E, pa tu bismo mi željeli doći, tako. I dokle god mi dobivamo potvrde izvana za svoje krivnje, sramove, strahove, sve ove neuspjehe, osjećaje manje vrijednosti, sve ove grozne stvari, dotle znači da smo mi unutra. Znači, mi smo u sramu, mi smo u krivnji, mi smo u strahu. To je zapravo sjajna vijest. To znači da kad riješim svoj sram, izvana više neću dobivati potvrde srama. I to je točno, to je apsolutno točno. Ines i ja smo ovo iskusile na milion različitih načina. Ne. I onda kad kažeš, aha, ok, znači svijet mi reflektira moju patnju, svijet mi reflektira moj strah, da neću uspjeti, na primjer. Ok, šta ćemo sad? Pa znaš šta, sad ćemo reći tome svemu FO i skočit ćemo s litice. Zato što znaš, šta duže bildaš ovo komunikaciju sa kreacijom, znaš da u trenutku kad kažeš fuck it all i ja hoću to, iskočiš te litice, dobit ćeš to što hoćeš. E, ali moraš skočiti. I tu je uvijek taj kvaka 22. Ne. I kad kažemo šta ja hoću od života, uzmimo u obzir da hoćeš sve, imaš pravo na sve. Znači, za tebe nema ograničenja realno, nikakvog. I, ok, neke stvari si možda potpisao, neke stvari tipa, ne znam, živjet ću 150 godina ili, nemam pojma, ono, tijelo će mi stariti jer sam na zemlji, kvragu i sve, ne. Ok, te neke stvari smo potpisali, u redu, oko toga ćemo se baviti neki drugi put. I, ali kad kažeš, ja mogu sve, ja hoću sve, što to znači? Ne znam, ja hoću slobodu da radim sa bilo kojeg mjesta na svijetu, ja hoću mogućnost da putujem na tuđi račun, ja hoću svjetsku slavu, ja hoću brdo para, ja hoću pjevati ispred 10.000 ljudi, jadni oni. Ja hoću neko ludo zanimanje, ok? Ja želim biti najveći mag svih vremena, ja želim putovati na druge planete i kanalizirati druga bića, svačete? Možete šta god hoćete od svih tih stvari. Ok. I ono što je bitno kod toga je pitanje šta hoću sada. Jer svi mi možemo reći, joj, ja bih htjela biti najveći mag svih vremena, ali to nije sad. E, a to onda znači da to nije prava želja. Svačate? Onda to nije to. Jer to mora željeti sad. I to vam je možda neki korektivni mehanizam kad gledate šta biste htjeli od života, šta ne biste možda htjeli od života. Ali šta ja hoću sad? Ja sad hoću puno para, puno slobodnog vremena, odlične prijatelje, ići van na ples, novi auto, tri mačke, jednog konja, jednu jahtu, jel tako? Znači sada, šta hoću sada? I drugo ključno pitanje je kakav svijet, kakav želim da moj svijet izgleda?
Kakav je taj svijet u kojem ja živim? I kad se pitaš kakav je taj svijet u kojem ja želim živjeti, je, znači preuzimaš odgovornost da stvarno taj svijet jest tvoja kreacija sa svim ratovima, sa svom gladi na ovom svijetu, sa svim uništavanjem prirode, sve to si ti napravio da bi to tebi nešto pokazalo. Okay? Preuzmi odgovornost za to što vidiš u ovom svijetu. Okay? Ines. Kao što je Sanja rekla, da, kada se očistite i kada počnete osjećati šta bi zapravo željeli, te želje, baš dobro će vam govoriti, ma joj, to ti je bez veze, ma joj, to ti je sebično, ma joj, to ti je ovako, to ti je onako, jer niste još do kraja čisti. Međutim, vi samo dajte te želje, šaljite ih, jer oko vas te želje su kao bumerang, to će vam se sve vratiti. I te želje, kada mi očistimo svoju vibraciju, zapravo počinju polagano otpakiravati vaše darove zbog kojih ste došli ovdje na zemlju i kojim ćete darivati ovaj svijet koji je ovdje sada. I zato je to važno. Ne ići u smjeru svojih želja, znači ne ići u smjeru svojih darova. I to je nešto potpuno protiv života. To je najveće svetogrđe koje možete napraviti. Jer kreacija vas je stvorila, mi sami sebe smo stvorili, ovdje i sada sa našim darovima. Ako ih mi ne slijedimo, a kako ćemo ih slijediti? Pa naravno u obliku želja. Imamo neku želju, imamo neki poriv da nešto napravimo. Tako ćemo ih slijediti. Ako ih ne slijedimo na taj način, tada ti darovi ostaju neotpakirani i mi smo na neki način potratili naš život. I to ćemo shvatiti tek na smrtnoj postelji. Ne želite imati takav odlazak. Kad ste na svojoj smrtnoj postelji, mislite da sam barem, ali nisam. I zato vrijeme je uvijek sada. Nikad nije kasno, jer je stalno sada. I zato vas sad pitamo, što je to što vi želite sada? I nemojte se obazirati na to što vam Đuro kaže, joj, to je nebitno, joj, to je bez veze, joj, to je nemoguće, joj, to je glupo. To su mali koraci koji će vas odvesti prema otpakiravanju vaših darova kojim ćete doprinijeti svijetu. Znači, kad kažeš šta hoću sada i šta hoću od života, zapravo prvo pravo pitanje je koji je prvi korak do toga. Jer prvi korak te vodi dalje. Prvi korak napraviš i onda dobiješ entuzijazam, dobiješ potvrdu, naravno, jer uvijek dobiješ potvrdu, dobiješ veselje, dobiješ radost, dobiješ nekakav pogon, tako, vjetar u leđa. I to može zarolati jednu krasnu spiralu, jedan krasan krug koji te vodi u život pun strasti, jel tako? Jer ti zapravo kroz entuzijazam možeš dobiti sve. I ponekad je dovoljno da napraviš samo taj prvi korak, samo taj jedan korak. I onda kad ti se vrati tvoja vlastita ogledalo od kreacije koja kaže jej, jupi, ovo je odlično, ti ćeš dalje odašiljati tu vibraciju zadovoljstva, radosti, entuzijazma, sreće, wow, ono, i daćeš full power u to, daćeš svu energiju u to, sve što imaš ćeš dati u to, jer ti je gušt, samo zato jer to voliš i dobit ćeš još zadovoljstva, ne? I kroz to sve zajedno otopit ćeš i oskudicu, i svoju žrtvu u glavi, i sramove, i krivnje, ok? Znači, prestat će lagano sve ove neke druge brige kako ti budeš selio svoj fokus na ono što strašno jako želiš. I u trenutku kad prestaneš prigovarati, žalit se i takve stvari radit, prestaneš imati razloga za to i samo se sve odvrti u onom, točno tamo gdje ti misliš da hoćeš, ali bude još puno, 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 puno bolje. I znači, prvi korak je jako je bitan. Znači, prvo je odluka da ćeš to napraviti i da ćeš dati sve što imaš u to. Znači, svu svoju energiju, svu svoju radost i ne da, nema očekivanja, o tome ćemo kasnije, nego
dajem sve da vidim gracio šta ću dobiti natrag. Okay? To je taj jedan skok s litice, znači nema očekivanja jer ćeš dobiti zapravo puno, puno bolju nagradu. E, ali taj prvi korak je ono što je skok sa litice. I neki od vas su napravili već prve korake, neki od vas su na pola prvog koraka, sve je to ok, jer nije ovo lako. Da je lako, svi bi ovo radili. Tako. Tako da, samo naprijed. I ono što mi je super je što sad su prestao je sram od želja. Eto, to je zapravo bio, cijela prva godina je bila da prestanemo se sramiti, da želimo živiti. Ok, tako da jupi, to smo uspjeli. E sad, samo ćemo vam reći dvije rečenice o očekivanjima. Znači, ti hoćeš kuću na plaži... I dobiš od kreacije nešto malo drukčije od onog što si mislio. Jer naime, s kućom na plaži je došla i lekcija. to nisi očekivao. E, ok. Međutim, kad ti kažeš kreaciji, joj, ja bi sad izrađivala nakit od perja. I kreneš, ne samo kažeš, nego prvi korak je kupiš perje, drugi korak je kreneš radit. I stvari koje će ti se odrolat vrlo često budu puno luđe i puno žešće nego što si ti mogao ikad predmnijevat u svojoj glavi. Okay. Znači, nemati očekivanja je strahovito važno. Znači, to je odmah onaj drugi dio formule. Znači, radim ono što jako mi se sada radi bez očekivanja. Okay. Bilo kakvog rezultata. I cijela Bhagavad Gita vam priča o tome kako ne smiješ imati očekivanja od života i tako dalje. Zašto? Zato što kad nemaš očekivanja, dopustiš da se dogodi šta god da se treba dogoditi. I kad pustiš svog... Mislim, očekivanja su samo dio đure, ništa posebno, ne? Kad pustiš taj dio... ja sad hoću imati... novi auto, ali da je crveni, samo takav, ništa drugo neću, hoću samo to. I onda će to biti malo teško, treba će vremena da ti dobiješ baš točno to. I ali kad kažeš je meni treba novi auto, kreacija će ti bacit Ferrarija s neba, svačaš. Ako si ti kompletno čist i imaš slobodnu volju i potpuni fokus. E, zašto? Znači, kad nemaš očekivanja, doslovce možeš teći sa životom. To znači gledat di ti se vrata otvaraju, di ti se vrata zatvaraju i za čime žudiš. Znači, doslovce teći sa životom. Šta mi treba sada? Ne šta mi treba za 10 godina, nego šta želim i šta mi treba sada. I onda ideš po to šta hoćeš sada. Okay. I uzmeš najuzbudljivije za tebe u tom datom trenutku. Kad kažemo najuzbudljivije, možda to znači najmirnije u datom trenutku, zato što najuzbudljivije u svaki put je malo drugačije za svakoga od nas u drugim periodima života. Ne? I pustiš da te život vodi i imaš povjerenje u kreaciju da sve što se događa za tvoje najveće dobro. I mi kad pričamo o tome da je sve jedno, da je sve svjesnost, da si ti kreator, to znači da ne moraš ništa ti davati za uzorat. Ti jedino što želiš imati potpuno povjerenje u kreaciju da te vodi neka veća inteligencija. Jer ako te ne vodi veća inteligencija, doviđenja, za uvijek ćeš raditi u banci i otićeš u penziju i bit ćeš jadan. Znači, svrha života kao takvog, tvojeg ovdje, je da iskusiš život, a ne da pustiš da život prođe onako usput. Ne. Nego da najviše što možeš da dobiješ, ne da dobiješ srednje, ne da dobiješ ono što je uobičajeno, ne da dobiješ skromno jer ne zaslužuješ, nego da dobiješ najbolje što možeš. I imaš malo vremena, tako, i šta si ti sretniji, šta si ti zadovoljniji, to je tvoja svrha, nazovimo, to iskušavanje života,
upotpunjena, odnosno ostvarena. E sve to skupa ne možeš ako imaš očekivanja. E, tako da Ines, hoćemo onu vježbicu napraviti, jel tako? Da, napravit ćemo jednu vježbicu koja pokazuje koliko su očekivanja kontraproduktivna. Znači, kada gledamo cijeli život, kada gledamo cijelu kreaciju, ali uistinu gledamo jednim našim magijskim vidom, kada gledamo čistu energiju, vidjet ćemo da je cijeli život vrlo fluida i da energije stalno teku. I ono što mi želimo je naučiti teći sa životom. To je kad bacimo svoju želju, zajašemo val i onda idemo po valu i na valu svašta spoznajemo. Međutim, kada mi imamo očekivanja, tada se mi zapravo, naš mali um, zna što je najbolje za nas. I nama dolazi nešto, ali ne mi to kontriramo jer mi znamo što je najbolje za nas. I sad ćemo vidjeti koliko je to produktivno ili kontraproduktivno. Znači, uzet ćemo naše dvije ruke. Može. Jedna ruka će biti tok života. Druga ruka, spojit ćemo ih, će slijediti taj tok života. Znači, desna ruka neka krene raditi tok života, a lijeva ruka neka jaše taj val, neka prati tok života. Ok, kakav vam je sad život? Gladak, fluidan, protočan. Da, ok, sad stanemo. Desna ruka će ponovno biti tok života i raditi pokrete, a lijeva ruka će imati neka drugačija očekivanja. Htjet će ići u nekim drugim smjerovima. Ajmo probati. Ok, ajmo probajte tog života. Budi fluidan i sad mi sa očekivanjima. Ne, želim ići lijevo, ne, želim ići desno. Ne, ovo je najbolje za mene. Jel shvaćate? Mislim, kakav život želite? Želite život ili želite Zato je važno naučiti akcija i puštam. Radim u svakom trenutku ono što me najviše veseli, ono što je moja najveća strast. I svemu što dođe pridajem pozitivno znamenje i zajašim taj val. I vidim kud me vodi. A nije da ja kreaciji kažem, joj, znaš kaj, kreacijo, mislim, kužim, ono, ti postojiš od uvijek i sve je to super, ali ja znam bolje. Daj, sad ću ja tebe nešto naučiti. Ok, to neće ići, tako. Sanja? E, uvijek me razveseli ova vježba s rukama, sjetim se i ja, ono, ajme, da. Točno tako, točno tako jednostavno. I... Pa da, mislim da smo više manje rekli sve što smo htjeli reći. Htjeli smo vam reći da budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu. To znači doslovno to. Ne znači budi u budućnosti neka promjena. To se tako može shvatiti. Ili filozofski, onako, to akademski. Kako bi bilo biti promjena u svijetu? Znači, budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu, znači sad, ovaj čas, se počni ponašat onako kako želiš da tvoj svijet izgleda. I to će ti se sve dogoditi. I mi znamo da mi možemo sad o tome trubiti i potrošiti još 700 milijuna riječi. I nije da mi ne bi, ali evo, malo smo već odužili. Ali ono što vam hoćemo reći je, iskusile smo to, to vam stvarno tako radi. I kad pričamo o tihom znanju, o ujedinjenom fokusu, o ujedinjenoj volji, o slobodnoj energiji, mi pričamo o tome da iskoristite sve te stvari i napravite svoj svijet upravo onakvim kakav vi želite da on bude. Sve nas ostale će vaši svijetovi jako veseliti, jer će biti sretni i radosni, jer će izaći iz vas. Znači, nemojte brinuti o drugim ljudima, ok? Nema drugih ljudi. Znači, ti si kreator svog svijeta
I znači budi odlučan, budi hrabar, budi svemoćan, to je samo tvoja odluka, ništa drugo. Da li ćeš ti biti svemoćan i hrabar, to samo ti odlučuješ, niko drugi. Da li ćeš ti biti kukavica, jadnik i papak, to samo ti odlučuješ. Znači odluči da želiš biti super faca i onda uloži svoju akciju, potvrdi svoju volju i dobit ćeš sve što hoćeš. I uvijek se sjetite da smo došli tu uživati u životu. Znači došli smo tu utjelovit ovaj život, proslavit ovaj život. Nismo došli se sramit, kriviti i bičevat. Mada kad si priznamo da to jako volimo, onda shvatimo da jesmo i to isto. To bude to dobro, bude to odlično. Uživat u životu. Uvijek u svakom trenutku u danu se upitaš jel ja uživam u mom životu, jel uživam u tijelu, u seksu, u hrani, u vodi, u sebi. Ključno, uživat u životu možeš isključivo i samo sada. Znači i uživanje u životu ti traži pomnost, prisutnost. I mi kad stalno trubimo morate meditirati, to vam je zbog toga, znači da biste mogli uživati dubinski, brutalno u životu. I da znaš da ti život postoji samo sad, nema sutra, nema jučer, ok? Nego sad, šta ću ja sad s ovim što imam na raspolaganju? I samo je tvoja volja, ok? Ines. Kao što je Sanja rekla, zapravo, ona sitna slova koja ću ja sada izreći, što ćemo izvući iz ovog njezinog što je rekla, je da bilo kakav rad na sebi nema kao zadnji cilj, usprkos mnogim mišljenjima, prosvjetljenje. Nego kao zadnji cilj, ako to uopće postoji, ima što ću ja sa tim prosvjetljenjem. Nije poanta ja ću se prosvjetliti. Ok, ja ću se prosvjetliti. I što ćeš onda? Što ćeš onda donijeti na svijet? To je pitanje. I kao što smo rekli, jezik 3D-a je važan jer inače ne bi imali ovo fizičko tijelo. Djeca smo oca neba i majke zemlje. Svjetlosna bića u materijalnom tijelu, upravo zato jer možemo iz izvora spustiti apsolutno sve i materializirati. I zato je važno ne zapeti u mentalnim masturbacijama. Joj, ja bi ovo, ja bi ono, joj, ja nemam ovo, ja nemam ono. Nego krenut i poroditi to što želimo. Prvi korak i onda plovit. I onda vidjet neka prilika, pa uplovit u nju. Ne želimo se boriti sa kreacijom i želiti joj pokazati da smo mi malo pametniji od nje. Ok? To je to. I sada palimo mikrofone. Volim vas! Ćao!